Pitanje. Koja je razlika između mozga i uma? Pita Aleksandar Drinić. Pa gle, u suštini tvoj mozak, naš mozak, jel tako, je dio materije, materijalnog tijela, onoga što možemo da opipamo, da vidimo, da izmjerimo i tako dalje. Dok je um nevidljiv, kako se kaže, transcendentan, jel tako, to je svijet misli, osjećanja, stavova, mašte, ne znam, raspoloženja i tako dalje. Dakle, u suštini mozak je fizički organ, je li tako, ovaj, koji jeste u suštini vezan sa, najviše vezan sa umom, sa sviješću, ali um, odnosno svijest nisu ograničeni samo na mozak kao fizički organ. Trebalo bi da ovo bude jasno ovako kako je rečeno.